Čitanje prve poslanice svetog Petra Apostola. Predragi, spasenje su istraživali i pronicali proroci, koji prorokovahu o milosti vama namijenjenoj. Pronicali su na koje ili kako je vrijeme smjerao Duh Kristov u njima, koji je unaprijed svjedočio o Kristovim patnjama, te slavama što su nakon njih imale doći. Bi im objavljeno da ne sebi, nego vama poslužuju ono što vam sada u Duhu Svetom s neba poslanom navijestiše vaši blagovjesnici, a nada što se i anđeli žude nabiti. Zato obašite bokove pameti svoje, trijezni budite i savršeno se pouzdajte u milost koju vam donosi objavljenje Isusa Krista. Kao poslušna djeca, nasupriličujte se sa prijašnjim požudama iz doba neznanja. Naprotiv, kao što je svet onaj koji vas pozva, i vi budite sveti u svem življenju. Ta pisano je, budite sveti jer sam ja svet. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Gospodine.
ostali smo i pođo smo za tobom. Reče mu Isus, zaista kaže vam, nema ga tko ostavi kuću ili braću, ili sestre, ili majku, ili oca, ili djecu, ili polja poradi mene i poradi evanđelja, a da ne bi sada, u ovom vremenu, s progonstvima primio stostruko kuća i braće, i sestara, i majki, i djece, i polja, i u budućem vijeku život vječni. A mnogi prvi bit će posljednji i posljednji prvi. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Prvo čitanje danas poslovica svetoga Petra apostola. On govori o čemu? On govori o prorocima. A tko su proroci? Proroci su ljudi prožeti Duhom Svetim. Proroci su ljudi od Gospodina izabrani. Proroci su ljudi, ajmo reći, kroz koje Bog govori svijetu. Govori prvo njima, a oni imaju zadaću da prenesu vjerno poruku spasenja, poruku nade, poruku Božiju. Prema tome, kaže, više puta i na više načina Bog je nekoć govorio o prorocima. Imate na drugom mjestu u Svetom pismu, dolazi jedan od učenika Mojsiju i kaže, učitelju, evo jedan čovjek kaže u taboru, tamo dvojica mladića prorokuju, a ne idu s nama. Mi su u našem društvu, ne pripadaju našoj zajednici. A onda Mojsije kaže, o, kad bi sam narod bio prorok. Što hoće reći? Kad bi svaki čovjek bio otvoren Duhu Svetome, kad bi svaki čovjek osluškivao poticaje neba, kad bi svaki čovjek se pouzdavao u Gospodina i bio otvoren Bogu, da Bog preko njega može govoriti. Prema tome, po sakramentu krštenja, mi pripadamo, a bih rekao, participiramo. Ajmo reći na trostrukoj Isusovoj službi jedna je proročka. Prema tome, svako od nas ima Duha Svetoga. Svako od nas može prorokovati. Kako? Može prorokovati u onoj mjeri koliko mu Gospodin dade milost. To je jedno. Drugo, svako od nas može prorokovati, ja bih rekao, koliko je otvoren Bogu. Koliko je otvoren Duhu Svetome. Prema tome, Gospodin puno puta želi meni reći, želi nama govoriti da mi prorokujemo, ali puno puta sigurno ne malimo za Duha Svetoga. Sigurno nadahnućima Duha Svetoga. Osobito vam želim ove dane da molite Duha Svetoga kako ćete, na koji ćete način iskoristiti vrijeme korizme. Mi kažemo vrijeme korizme je vrijeme milosno. To je vrijeme rasta u obrat, to je vrijeme rasta u vjeri, to je vrijeme rasta u ljubavi i svakako je korizma vrijeme obraćenja. Molite Duha Svetoga da vama osobno pomogne, a s druge strane Duh Sveti želi govoriti vama za one kojima vi trebate prorokovati, kojima vi trebate govoriti, a to su oni s kojima vi živite. Probajte vidjeti, evo koliko sam otvoren Božjim nadahnućima i molite Gospodina da vam on progovori. Molite Gospodina da ga čujete i da vjerno izvršite njegovo poslanje. A onda pogledajte, proroci su o čemu govorili? Oni su istraživali. Eto što Duh Sveti na neki način ima progovoriti ljudima, kaže što Duh Sveti smjera, ja bih rekao, sa onim što će Krist učiniti za svoj narod. O Kristovom trpljenju, o Kristovoj ljubavi, o njegovim patnjama i o njegovoj slavi. I sada pogledajte o čemu danas kaže prvi papa. Kaže ovako. Sada, kaže ovako, budite trijezni, to znači budite budni, savršeno se pouzdajte u Božju milost. Savršeno se pouzdajte. Naš papa imao je geslo, u tebe se, naš kardinal, u tebe se Gospodine uzdam, stepina cinte domine speravi. U tebe se Gospodine uzdam, osobito Božje milosrđe, o kojem govori sestra Faustina, pouzdanje u Gospodina. Savršeno se pouzdajte u milost koju Gospodin želi vama dati, želi vama darivati. Prema tome objavljenju Isusovo, mi smo uvijek možda dovoljno otvoreni toj milosti. Mi smo uvijek dovoljno, bih rekao, oni koji traže tu Božju milost, a Bog nam želi dati tu milost. A ta milost se zove Božji blagoslov, njegova ljubav, njegovi darovi koji su nama potrebni. Prema tome, mi treba da vapimo
savršeno se pouzdajte u milost. I još nešto, vapite od Gospodina milost i tražite od Gospodina milost za vaš stalež, za vaše poslanje, za vaš život, za vašu obitelj. Najveća je milost biti svet. I zato danas, kako kaže, pogledajte, Sveti Petar govori svoje poslanice kao poslušna djeca. Izbjegavajte prijašnje požude dok ste živjeli u tim požudama koje su vas udaljavale od Gospodina, koje su vas vodile u smrt. Jer tad ste živjeli u tami i neznanju. Niste poznavali Gospodina. Ali sada, kako on kaže, evo, Gospodin vas je pozvao, on vas je očistio, on vas je posvetio. I sada on kaže ovako, nastojite sačuvati Božju milost, a to znači rastite u svetosti. Nema posvećenja bez Duha Svetoga. Nema posvećenja vlastitim snagama ni vlastitom moći, nego posvećenje je prije svega Božji dar. Probudite u svom srcu čežnju, biti u svijetu, a ne biti svjetovan, nego rasti u svetosti. Što vam želim? Da danas Krist iznije na vas po ovoj svetoj misloj žrtvi, uskrsli Isus, koji je nakon uskrsnuća pokucao na vrata apostola, otvorio vrata, ušao, da bih rekao, u zatvorenu prostoriju, donio im mir i kaže njima, primite Duha Svetoga. Ta Isusova gesta se ponavlja svaki puta kad se slavi Sveta Misa. On večeras dariva Duha Svetoga svima onima koji su žedni, poput one žene Samaritanke koja je došla da zagrli vode na zemac. A Isus joj kaže, ovo ženo kad bi znala dar, i koji je onaj koji ti kaže, daj mi piti, ti bi u njega iskala milosti, ti bi u njega iskala žive vode, ti bi u njega tražila Duha Svetoga. I želim vam da se danas za vrijeme ove svete misle žrtve, za vrijeme klanjanja, za vrijeme ovog sjedinjenja s Isusom, napunite darom Duha Svetoga. Nemojte zaboraviti, prva nedjelja Korizme započinje Isusovom kušnjom. Đavo nasrće na Isusa. Kako Isus pobjeđuje đavola? Snagom posta, snagom pokore i onda snagom Božje riječi, snagom Božje ljubavi. Prema tome, što nam treba? Treba nam snaga Duha Svetoga, svaki od nas svakoga dana iskušava. Đavo ide kao uričući lav, gleda koga da prožre. Puno puta ćete morati rasti u vjeri, osobno, da učvrstite svoje poziv, svoje zabranje, svoje zajedništvo s Gospodinom, a osobito da pomognete onima koji nisu čvrsti u vjeri, koji nisu čvrsti u ljubavi. To su možda naši mladi, to su možda naša djeca, to je možda neki tvoj prijatelj koji nema čvrste vjere. Zato želimo moliti, pošalji Duha Svetoga, obnovi lice zemlje. A pogledajte danas evanđelje. Jučer smo slušali kako je mladić došao Isusu i pitao ga što da radi da bi se spasio, da bi baštinio život vječni. Isus ga upozorava na zapovijedi, a on kaže sve sam to vršio svoje mladosti. Isus mu kaže jedno ti nedostaje. Evo, ako želiš biti savršen, idi prodaj što imaš, podijeli siromasima. A onda dođi, slijedi me. I ode mladić od Isusa žalostan. Ode mladić od Isusa tužan. Zbog čega? Jer imao veliki metak. Mi ćemo puno puta reći blago bogatašima. Blago onima koji imaju veliki metak. Blago onima koji imaju izobilja, ja bih rekao, materijalnih dobara. Još nešto. Blago je onima koji imaju kao da nemaju. A što to znači? Svoju nadu, svoje pouzdanje nisu stavili u propadljivo blago, nego imaju to blago materijalno, propadljivo i prolazno, da steknu puno dublje blago koje se zove neprolazno blago, a to je život vječni. Prema tome imaju dvije ruke da dobivaju i da daju. Jesam li brži da pružam, da dobijem ili da pružam, da dam? Moja narav, ja po sebi uvijek trčim radije da dobijem. Veći mi je osmijeh kada dobijem nego kada dajem. Nije li to možda rast u svetosti? Gospodine, molim te da ne budem čovjek koji često izobilja da dobija, a u isto vrijeme da slabo ili nikako da ne daje. Molim te za milost, da mi se ne dogodi što se dogodilo ovom mladiću. Ode od Isusa žalostan zbog čega? Što je njegovo srce prionulo uz onaj metak, a ne uz Gospodina. I još nešto, mogu misliti ovo, pa nemam ja ništa veliko. Možda neka mala crkavica, neka mala mirovina, neka mala plaća, ali nešto malo imam.
moje srce tako željno, upravo toga materijalnoga, da sam, ja bih rekao, tolika čežnja za materijalnim, a da u meni premala želja za ljubi Boga. Svetac je čovjek koji ljubi Boga. Svetac je čovjek koji svim srcem Boga ljubi. I sad pogledajte, Petar, kada je mladić otišao Isusa tužan i žalostan, znamo što je Isus rekao. Teško će bogataš u kraljestvo Božije. Nije rekao da je nemoguće, ali rekao teško je. I sad uzmite ovo. Petar kao da je jedva dočekao da ponosno kaže Isusu: Gospodine, nismo mi kao ovaj mladić. Mi smo sve ostavili, mi smo pošli za tobom. Što vidimo ovdje kod Petra? Možemo reći jednu dozu ponosa. Kako on kaže ovdje, gledaj, mi se nismo navezali na prolazno, mi se nismo navezali na materijalno, mi smo sve ostavili, pošli smo za tobom. Ovo rečenicu volim uvijek ponoviti kako propovedam ovo evanđelje. Sjećam se našeg jednog dragoga svećenika, profesora, koji nas mlade, buduće svećenike, još na fakultetu, ajmo reći, odgajao, i onda nam je tumačio ovaj tekst Svetoga pisma. I znate što je rekao? Da sam ja bio na Isusovo mjesto, ja bih pitao Petra: Nero, jesam li zaista sve ostavio? Jesam li zaista sve ostavio i pošao za mnom? Ko će reći, možda sam ostavio jedan dio, a možda imam nešto u meni čvrsto što to nikako ne pušta, gdje nisam slobodan. Nije li vjerovanje Duha Svetoga i na ovaj način, prvo, da nas uvede u istinu, da pokaže istinu o nama, jesam li slobodan, jesam li namrezan? I nije li vjerovanje Duha Svetoga upravo ovo, kada susretnemo Isusa, da nam Duh Sveti pomogne kao Zakeju. A što je pomogao Zakeju? Kada je Zakej susreo Isusa, kaže: Gospodine, polovicu imanja daj mi siromasima. Ako sam koga prevario, četvrostruko ću vratiti. Što je učinio Duh Sveti? Učinio je slobodnoga Zakeja. Kada je doživio susret s Bogom. Možda sam ja rob nečega. Nije bilo prilika da nas moli: Gospodine, pošalji Duha Svetoga da me Duh Sveti oslobode svaki navezanost. A onda pogledajte što Isus nas odgovara. Zaista kaže vam, nema ga tko radi mene ostavi koga. Ovaj mladić nije mogao ostaviti, sjetimo se moj veliki metak. Isus sada nastavlja i kaže: kuću, braću, sestre, majku, oca, djeco, bolje radi mene. A da ne bi sada, u ovo vremeno, u ovoj zemlji, na ovom svijetu, kaže, primio s progonstvima stostruko. I braće, i sestara, i majke, i djece, i polja, i još nešto. U budućem vijeku život vječni. Što ovdje vidimo? Bog se ne da nadvisiti u velikodušnosti. U velikodušnosti. Kolika je Božja ljubav? Onaj ko malo otvori vrata, ko nešto učini za Gospodina, pa će reći na drugo mjesto. Onaj ko napoji čašom hladne vode, moga učenika, zato što je moj učenik, kaže, nećemo propasti plaća. Prema tome, ostaje pred nama milosno vrijeme. Započinamo sutra milosno vrijeme, a zove se korizma. Što vam želim u korizmi? Ne da vam sad kažem, vi se odričite. Ne da vam kažem, odričite se cigareta, odričite se alkohola, odričite se zabave. Ne znam što da vam kažem. Ono što vam osobito želim u korizmi, molite Duha Svetoga da što više dobrih dijela učinite u korizmi. Da što više učinite dijela ljubavi u korizmi. Nije li to najbolji način nasljedovanja Isusa koji je, kaže, prošao je zemlju učineći dobro. Zato želimo moliti Duha Svetoga da nas Duh Sveti oslobodi nenavezanosti i da nam Duh Sveti pomogne zaista svim srcem uvijek Gospodina stavljati na prvo mjesto. Zato će Isus pitati jednog svog učenika Petra: Petre, ljubiš li me? Petre, ljubiš li me više nego drugi? Ljubiš li me više nego drugi? Ajmo danas malo razmišljati ovako. Tko može ostaviti ženu? Tko može ostaviti svoje dijete? Tko može ostaviti svoja dobra i krenuti za Isusom? Samo onaj ko voli Isusa. Više od materijalnih dobara, pa nije teško ostaviti materijalna dobra. Ali puno teže ostaviti one koje voliš, a to su tvoji najbliži, to su tvoji ukućani. Što Isus danas ovdje hoće reći? Neće svi možda trebati ostaviti ni ženu, ni djecu, ni majku, ni oca,
ali ćeš trebati staviti Isusa na prvo mjesto u svom životu, iznad oca, iznad majke, iznad svoga djeteta, pa ako hoćeš iznad svog vlastitog života. Sveti Franjo je govorio svoje braći, braćo, ništa nismo do sada učinili, krenimo iz početka i na novo. Ko će nam, braćo, pomoći da zavolimo Isusa? Ko će nam pomoći da se zaljubimo Isusa? Ko će nam pomoći da ovo i korisne? Učinimo bar neku malu žrtvu za Isusa, ako ne Duh Sveti. Zato vam danas osobito želim. Danas iz Isusova srca izlazi milost, teče milost koja se zove Duh Sveti. Danas molimo milost Duha Svetoga, da nam Duh Sveti u ovoj svetoj misli žrtvi pomogne da zavolimo Isusa. Kao što Otac ljubio Sina i kao što je Sin ljubio Oca, evo tako da mi ljubimo jedne druge, a osobito da nam Gospodin pomogne ljubiti Krista, Duh Sveti, treća božanska osoba. Zato ga molimo, dođi Duše Sveti, sa sve četiri strana svijeta, zapali naša srca da ljubimo Isusa, da ga ljubimo svim srcem, da nam On bude na prvo mjesto. I zadnja rečenica danas. Završava Isus i kaže ovako, mnogi prvi bit će posljednji. Mnogi posljednji bit će prvi. O čemu Isus govori? Imate ljude koji su ostavili sve, krenuli za Isusom. Imate ljude koji su se zaljubili u Isusa. Imate ljude koji su krenuli za Isusom svim žarom ili s oduševljenjem. A onda se nešto dogodilo. Što se dogodilo? Nakon određenog dana, određenog vremena, ohladili se. Mi se ustrajali u toj ljubavi. Ti što stojiš, pazi da ne padneš. I mnogi su i posljednji pretekli su ih. Zato će Isus reći svojim apostolima, pazite da vas u kraljestvo Božje ne preteknu bludnice i carevice. Najteži grešnici. Oni kada čuju za Isusa, kažu oni su radikalni. Ovih dana imao sam jedan zanimljiv susret jednim svećenikom. Došao mi svećenik, tu smo dosta dugo razgovarali u župnom uredu. I onda on sada spominje svećenike, ajmo reći koji danas imaju duhovne obnove, pa mi volimo reći to su karizmatici, pa volimo reći to su svećenici, eto koji su na neki način osobito danas Kristu služe, za Isusa svjedoče i Bog se po njima proslavlja. I on kaže ovo, ja sam išao u svećenike s 12, 13 godina, 14 i tako dalje, ali kaže reći, ali one svećenike koji sada rade to što rade, kaže u njima vidim jedan radikalizam, u njima vidim jednu odlučnost, u njima vidim jednu hrabrost, jedno iskreno predanje. Oni su veliki dio svoga života živjeli u svijetu, bili su svjetovni ljudi, kad su upoznali Isusa, kad su doživjeli susret sa Isusom, oni su mu radikalno predali svoj život i želimo služiti revno, želimo služiti ustrajno, želimo služiti predano služeći crkvi i po njima crkva danas, po njima Isus danas uživljava svoju crkvu, obnavlja, bolje rečeno, snagu Duha Svetoga i njihovim služenjem svoju crkvu. Završit ću danas, slavili smo i molili smo pobožnost križnog puta. Imamo danas ovdje u centru, pred nama je raspelo i križ. Upravo pred križem, Sveti Franjo je molio dugo u Svetom Damjenu. I tamo je moj Isus progovorio, Franjo, idi popravi moju crkvu, kao što vidiš da se ruši. Što vam, braćo, želim? Da vam ove dane u centru bude Isusov križ. Da se zaustavite pred križem, barem na kratko. Nemojte proći pored raspela, a da mu ne kažete hvala. I da u isto vrijeme molite Gospodine snagom svoga Svetog križa, ojačaj i ohrabri na mom životnom putu, da mogu služiti tebi i braći ljudima. Amen. Pomolimo se.
Marija, apostol Ivan i nekoliko žena. Gledajući raspeto Isus. Ostanimo tišini prije oklanjenja, gledaj Isus. Magina mora pa urane svoje sakrine. Uđu rane Isus. Uđu rane Isus. Dođite meni umorni, opterećeni.
jer kaj bolje bac izdao, i ude novi bac, apostola njegova. Neka tvoj bolje bac bude tvoja vjernost, tvoja molitva, tvoje kajanje, tvoja ljubav. Recimo da ga moliš. Si posunio da te Bog ostavio, zaboravio, da te ne ljubi.
rekao je, ako ne vjerujete mojim riječima, vjerujte djelima moji. Najveće djelo je njegova smrt na križu. Tako me ljubio. Da je za mene umro. Gospodine, puno puta si zvao mene. Nisam te čuo. Nisam te želio čuti. Nisam se odazivao na molitvu. Bio sam lijen molitvu. Nisam dio Isuse s tobom. Nisam mario za tvoju patnju. Za tvoju suze. I za tvoju bolu.
spavao sam kao učenici. Danas zvaš Isuse. I ovaj konic mene pozivaš Isuse. I uvijek se ispričavam, umorac, radim. Nema vremena. Bolestan sam. Uvijek imam izgovor Isuse. Zašto ti ne dolazim? Zašto ne prevali ovdje? Molim te, Isuse, za oproštenje. I molim te da se nešto u meni promijeni. Ove korisne ove noći. Molim te. Nisam ti dolazio da sam bio mlak. Nisam ti dolazio da sam bio hladan. Moje srce je što uklonilo za tebe. Smile mi se, Isuse. Gospodine, prinosi ti žrtvu Isusa. Paklu Isusa. I molim te duše sveti u nedine. U zajedništvo s Isusom te ljubim. Želim ti večeras iskazati ljubav. Iskreno, Isuse. Jer si bio zaboravio od mene, moje obitelji, od moje župe, našeg naroda. Tražio sam te, tražili smo te samo na kada mi bilo teško. Oprosti Isuse za sebičnost. Oprosti Isuse. Sviluj se, Isuse. Ti danas prolaziš kolija. Onima koji ne ima drve. Ti danas trpiš u rađi sestama. Gospodine, takav se mi doća vrna ugla. Da me ne boli tuđa bola. Da ne budem da me ne boli tuđa patnja. Da sam sedičan. Marci sve jedan, tvorak i kamen. Smiluj mi se. Tvoj križ je znak ljubavi, znaš žrtve. Ja ne znam ljubiti i ne želim učiti. Ja mislim da imam osjećaj, a ne dijelo. Vodi me kroz korizmo da naučim ljubiti. Pomozi mi ljubiti. Daj da se dogodi uskrsnuće ljubavi u mene. Smiluj se, Isuse. Toliko je ljudi koji čekaju na vratima moga srca, a ja ih ne volim, izbjegavam i ne ljubim. Da pače osuđujem, kritiziram i ogovaram. Smiluj mi se, Isuse. Smiluj mi se, Isuse. Ja ne Božije. Pomozi mi ljubiti. Kad si na križu izdahnuo, dao si duha, predao si duha. Molim te, Isuse. Udahni duha svetoga u papu, biskupa i svećenika. Daj nam sveti pastira. Udahni Duha Svetoga u našeg biskupa i naš dekanat i u biskupija. Molim te, Isuse. Daj nam svećenicima Duha Svetoga. Daj nam Duha ljubave. Molim te, Isuse. Ti si umro ljubeći stado. Ostavljajući 99 ovaca da nađeš izgubljeno. Prevedi naš komoditet. Lakost, nezainteresirano za tvoju crkvu. Kad noć prema stanu, smiluj se, Isuse. Marija, ti si majka apostola. Ti si mi sprosila milost novog rođenja, dar ljubavi.
za Isusa i crkve. Molim te, nauči nas ljubiti. Molim nas, isprosi nam Duha Svetog i Duha ljubavi. Ti si, Majko, zaručnica Duha Svetog. Molim te, po zagoru našeg Pantela, na Pavla Duhom, po zagoru Svetog Franje, izli Duha Svetog do naša srca, Isus. Molim te, Isus. Gospodin, ovaj narod je ranjen, povrijeđen, napaćen. Smiluj se, Isus. Ovaj kralj je ranjen, Isus, i ljudi u njemu, naša domovina. I danas se ranjava. I danas se iskorištava. Smiluj se, Isus. Pomozi ljudima da povjeri tvoj ljubav. Pomozi ljudima da otvore srce tvoje ljubave. Pomozi ljudima da dožive tvoju ljubav. I ove korisne ime noć. Dođi, Isus. Dođi, Isus. Dođi, Isus. Sve ljubavlju prašta naše grije. Sve ljubavlju odvezuje nas od navezanosti. Slobađa nas. Sve ljubav podiže nas, Isus. Sve ljubavlju mešaj nas i mijenja. Volim te, Isus. Svojom ljubavlju nas posveti. Smiluj se, Isus. Uli Duha Svetog večeras u svako srce ovdje. Dođi, duše ognja, duše ljubavi, duše sveti. Smiluj se, Isus. Smiluj se, Isus. Da nam savršeno pokajanje. Molim te, Isus. Daj nam milost iskrenog obraćenja. Molim te, Isus. Juri u naša srca Duha žala. Molim te, Isus. Hvala ti. Hvala ti za smrt, agonije.
Oče, prinosi ti žrtvu Isusa. Patnju Isusa. S Kristovom patnjom si ti njen patnje tvoje narode. Obitelji pojedinaca. Smiluj se, Oče, u ime Isusa svoje narode. Smiluj se naše domovine. Smiluj se u kraju Rusiji. Smiluj se svim državama s kojima graničimo, Evropi. Smiluj se našim obiteljima, smiluj se grešnicima, smiluj nas. Smiluj nam se, Isus. Gospodine, večeras molim za snagu. Da ne klonemo i ne odustanemo na putu vjere, putu obraćenja i putu spasenja. Molim te, Isus. Ulitko svetoga Isuse, bračnim drugovima. Ulitko snagi muževima, očevima, mladićima. Molim te, Isus. Molim te, zagrli. Molim te, Isus. Probudi u srcima muškaraca ljubav, da te ljube, da te vole. Oprosti onima koji te psuju i vrijeđaju. Voli te, Isuse, koji ti pljuju danas u lice. Smiluj se, Isuse, nasilnicima, zabavnicima. Smiluj se, Isuse. Meno svetih muškaraca, muževa i mladića. Uli duha čistoće, duha ljubave, duha svetove u njihova srca. Molim te, Isuse. Gospodine, hvala ti za svetu Jana, koji je kao muškarac bio uzvati, kao muž. Hvala ti za Šimona Cerenca, za Josipa iz Arimateja, i za one koji su bili do kraja s tobom. Isuse, molim te da budemo do kraja uzate. Molim te, Isuse. Molim te, Isuse, da nas duh bez zakonja ne udalje od tebe. Da nas duh zloga ne zavede. Molim te, Isuse. Molim te, Isuse, po zakonu svega mučenika. Da ne želimo na put, da te ne znamo, da te svim srcem ljubimo. Molim te, Isuse. Gospodin Petar je rekao da te neće zatajiti, da te neće ostaviti. Ti si rekao, Bože, da ćemo tri puta zatajiti. Molim te za one koji su da zatajile i nakon obraćenja, nakon ispovije. I koji sebi više ne mogu prostiti, jer su činili zakonja. Oprostili se Petra, zubljeno Isusa, njegov pokajanja. Gospodine, daj mi dali savršenog kajanja, daj mi dali iskrenog pokajanja, molim te, Isuse. Oprosti za moje zataje, kad sam zatajio ljubav. Kad sam navećao svoj interes, kad sam varao druge, oštetio druge, prevario druge, smiluj se, Isuse. Smiluj se, Isuse. Prošao si zemlju ljubeć. Gospodine, uli Duha Svetoga na početku korizme u naša srca. Uli Duha ljubavi u naša srca. Izliječi naše odnose, osobito između muža i žene, bračnih drugova. Molim te, Isuse. Molim te za one koji su ti obećali biti vjerni u dobru i u zlu, u zdravlju i bolesti. Maranata, dođi duša sveti, dođi duša ljubavi, dođi duša sveti. Izliječi naše bračne drugove, izliječi naše obitelji, dođi duša sveti.
Isuse, molim. Isuse, molim te da ođe u svaku kuću. Da ođe u svaku obitelj. Isuse, molim te, smili se. Dođi, Isus. Dođi, Isus. Dođi, Isus. Donosim ti večeras one koji su planuli i koji više ne mole. Koji više ne vjeruju. I apostoli su bili takvi. I oni su klonuli. I oni su bili razočarani. Gospodine, naš narod je pun razočaranih, pesimističnih ljudi. Nezadovoljnih ljudi. Smiluj se, Isuse. Ulij u naš narod duha vjere. Ulij u naš narod duha optimizma. Ulij u naša srca duha radosti, duha ljubavi, duha optimizma, duha svjetla. Smiluj se, Isuse. Ti si na križu pobjedio tamu. Gospodin, neka zasija novo svjetlo. Večeras po svetom križu. Sveti križu prosvijeti nas. Sveti križ oslobodi nas. Sveti križ otkupi nas. Smiluj se, Isuse. Iz tvojih rana zasjeva i novo svjetlo. Milosrdni Isuse. Neka iz tvojih rana će nas svjetlo zasija u mojim ranama. U mome srcu. U mome tijelu. U mome razumu. Daj mi nove spoznaje, daj mi novo prosvjetljenje, daj mi novu mudrost, novu snagu, novu jakost, novi žar. Smiluj se, Isuse. Smiluj se, Isuse. Lazar je bio mrtav, oživio si ga. Isuse, donosi ti sve što je u meni mrtvo. Ranjeno, zatvoreno i bolesno. Smiluj se, Isuse. Lazar je zaudarao, a ti si ga oživio. Po svom svetom križu, Isuse, oživio nama vjeru, nadu i ljubav. Molim te, Isuse. Dođi, Isuse. Dođi, Isuse. Dođi, Isuse. Dođi, Isuse. Smiluj se, Isuse. Uli Duha Svetoga, uli Duha jakosti, Duha žara. Preventi umor, planolost. Preventi nezakon i grijeh. Hvala te, Isuse. Večeras si prisutan zbog mene, zbog moje bijede. Večeras si prisutan da ovdje me ljubiš. Smiluj se, Isuse. Smiluj se, Isuse. Hvala ti, Isuse. Gospodine, žena je trčala s groba. Da javi drugima da se žije. Molim te, Isuse. Ulij danas Duha Svetoga u moj život. Da izmjeri nezaudara smrt. Tama, mrak i pesimizam. Neka u meni zasija novo svjetlo, da bude tvoj glas i tonom zgrsnuće. Neka u meni dijan govore, neka u meni ljubav tvoja govore, neka u meni tvoj Duh Sveti govore, svjedoči drugima da si živio, da si mene oživio, da si mene očistio, oprao, otkupio. Blagoslovi na sveta krv, koja pere i čisti. Krv Isusa operi me. Krv Isusa očisti me. Krv Isusa oslobodi me. Krv Isusa posveti me. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse. Možemo zapjevati.
pođeš zbog ono što te čeka. Bože moj, Bože moj, tebi samo griješio sam. Krvazno što s tvoga lica pada, i zbog mene prolio si ti. Težak grih što za me nosiš sada, Bože moj, Bože moj, tebi samo griješio sam ja. Bože moj, Bože moj, tebi samo griješio sam ja. Umjesto da učinim nešto, ja ti ruke grijehom
da ne budete osuđeni. Praštajte i bit će vam oprošteno. Hvalite Isuse. Da tako mi srce Isuse. Pomozi mi praštati ljudi. Hvalite Isuse. Da ne kroz korizmu raste u mene ljubavi praštaj. Molim te, Isus. Blagoslovi one koji su najviše boli na vjeme. Muž, žena, dijete. Moji najdraži, smiluj se, Isus. Pomozi mi, Isus. Iscijeli su se svakog rana. Molim te, Isus. Isti blagost, isti svakog duha, Isus. Dođi duše praštene, dođi duše ljubav, dođi duše svet, dođi duše svet, dođi duše svet. Srce Isusa, učini naše srce po svom srcu. Molim te, Isus. Hvala te, Isus. Hvala te, Isus. Blagoslovi moje neprijatelje, oprosti im ja im obraštam. Hvala te, Isus. Hvala te. Gospodine, hvala ti za morić na križu žedan sam. Mnogi su ženi pravde, ljubave, dobrate, posla. Mnogi su ženi, Isuse. Ženi su tvoje ljubave. A ne znaju noći. Ne znaju se možda napiti. Ne znaju se otvoriti. I naše srce je žena. Žedna mi je duša, Boga živoga. Gospodine, molim te, izli svoj blagoslav po snazi križa, po svim svjetim ranama, po svoje svjete žrtve. Isti duha ljubavi na sve prisutne. Isti duha svetoga, isti duha milosti. Kome dar jezika neka molim, dođi duša sveta. Dođi duša sveta, dođi duša sveta. Dođi duša sveta, neka potekne živa voda. Ona voda koju se obećao sa mojim planetima na Zdenicu. Dođi duše sveti, dođi duše ognja. Dođi duše sveti, dođi duše ljubavi, dođi duše žara. Dođi duše milosti, dođi duše milosrđa. Dođi duše praštanja, dođi duše molitve, dođi duše snage. Dođi duše jakosti, dođi duše sveti. Dođi duše pomislosti, dođi duše čistoće. Dođi duše praštanja, dođi duše otvorenosti. Dođi duše velikodušnosti, dođi duše radosti. Dođi duše sveti, dođi. Sada da nas posjeti, dođi. Dođi duše ljubavi, Maranata, smiluj se. Oživi svoju crku, obrati svoju crku, posveti svoju crku, oslobodi svoju crku, ispuni svoju crku. Dođi duše sveti, dođi duše sveti, Maranata. Duše sveti, duše sveti, ispuni moje grudi. Oživi moje grudi, oživi moje srce. Maranata, tu kira mala sjeka, tu kira mala sjeka, Maranata. Efata, Abba, Oče, duše sveti, duše ljubavi, duše sveti, duše snage, duše sveti, duše radosti, duše sveti, duše radosti, duše sveti, duše sveti, Maranata, duše sveti, duše čistoće, duše vjere, duše molitve, duše molitve, tebe se ne srami molite, slobodi me obzira ljudi, smiluj mi se, dođi, duše sveti, oslobodi me, duše sveti, okrijepi me, duše sveti, prosvijeti me, duše sveti, oživi me, duše sveti, natahni me, duše sveti, prosvijeti me, duše sveti, zapali moje srce, dođi, dođi, sjeli me, dođi, duše sveti, sira na male, kada što tu kira na mala sjeti? Kira na male, eto, tu kira na mala sija. Efa ta Ava, molite Isra, molite Žarko, zazivaj Duha Svetoga, dođi. Po svijetom križu, po zaslugama svijetog križa, po zaslugama Isusovi, po njegovim svijetim ranama. Dođi duše sveti, dođi duše sveti, dođi duše sveti, duše posveti me, duše sveti. Duše sveti, oslobodi me Duha svijeta, dođi. I sjeli, dođi zapali moje srce, dođi da se oseli moje srce, dođi očisti moje misli. I sjeli moje misli, blagoslovi moje glavo, ostavi moj vid, moj govor, moj srce, posveti moje tijelo, smili se, Maranata. Dođi duše sveti, duše posta, duše pokore, duše sveti, duše dobrote, duše ponisnosti, duše blagosti, duše strpljenja, duše vjere, duše
duša vjere, duša nade, duša pouzdanja, duša iščekivanja, duša ljubavi, dođe duša sveti, mala tata, tu ruku malekata, tu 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 kirova monasija, tu ruku malekata, tu tu kirova monasija, po zagoru gospa, po zagoru majke Marije, po zagoru svih sveti, istina u župu toga svetoga, naš narod, istina toga svetoga, naša srca, dođi, duša sveti, duša sveti, duša snage, duša jakosti, duša sveti, Maranata, duša sveti, duša sveti, duša iskrenosti, duša čistoće, duša vjere, dođi duša sveti, dođi, daj nam snage, brani nas, ispodi nas, duša sveti, vodi nas, duša sveti, prosvijeti nas, duša sveti, ozdravi nas, duša sveti, iscijeli nas, duša sveti, nadahni nas, duša sveti, vodi nas, Maranata, dođi duša sveti, dođi duša sveti, smiluj se, spali svaku prošlost, svaku nečistoću, duha psovki, duha sudbe, duha ljutnje, duha pesimizma, duha straha, duha nečistoće, duha razvratnosti, dođi duša sveti, dođi, duša sveti, duša sveti, Maranata, dođi duša sveti, ispod nas, Maranata, hirza malekata, tu kirujemo nas je, tu kirujemo nas je, Maranata, smiluj se, Isuse, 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 hvala ti, Isuse, hvala ti, Isuse, hvala, oče, Abba, tata, Abba, oče, tata, Abba, presveta trojstva, duše sveti, duše ognja, ispuni našu djecu, naše mlade, ispuni naše mladiće i djevojke, ispuni Duhom Svetim muževe i od muževe i žene, starca i starice, dođi duše sveti, duše svećenike, redovnike, redovnice, dođi duše sveti, dođi, duše sveti, siđi na nas, dođi, duše sveti, duše sveti, Maranata, smiluj se, ostali bolesnike, duše sveti, ostali zanobljene, ostali gospodine iz cijeli, ranjene, smiluj se, podigni pale, stili se, dođi duše sveti, dođi duše sveti, dođi, tu masija, tu masija sija, tu kima masija sija, Maranata, slavim te, Isuse, Isuse, hvala ti, Isuse, hvala, pa hvala ti, se hvala te, Isusa, ti smo završimo, hvala ti, hvala Isuse, slavim te Isuse, Isuse hvala, Isuse hvala, duše sveti hvala, duše ljubavi hvala, oče hvala, Isuse hvala, krvi sveta hvala, blagoslovljen sveti križ hvala, oče hvala, Isuse hvala, Isuse hvala, Isuse hvala, budi slavim, budi hvaljen, budi blagoslovljen, hvala ti, ostavi s nama, hvala ti, aleluja, slavim te Isuse, hvala ti, Isuse, hvala. Aleluja, hvala za duha svijeta, duha radosti, duha ljubavi, hvala za ozdravljenje, hvala za prašanje, hvala za iseljenje, hvala za uslišanje, hvala ti za pomoć. Isuse, hvala, Isuse, hvala za uskrsnuće. Isuse, hvala. Aleluja, puno molerata, tu masija, Maranata, slavim te, Isuse, hvala. Duše ljubavi, duše sveti, duše sveti, duše sveti, hvala ti. Duše sveti, duše snage, duše jakosti. Sveti Antone, hvala za zagovor. Majko, hvala. Naš papa, hvala. Aleluja. Budi hvala, Isuse, hvala. Isuse, hvala, Isuse, hvala. Isuse, velika ti hvala. Što si me ispunio, što si me okrijepio. Isuse, hvala, što si me posvijepio. Isuse, hvala, Isuse, velika ti hvala. Aleluja. Hvala ti za milosti, za darove, za blagoslo, za molitvu, za našu crkvu. Hvala za sveti sakramente, hvala. Za moje tijelo, za moj život, za moje zdravlje, za moj posao, hvala. Za moja materijalna dobra, hvala, Isuse. Hvala za moju prošlost, za moju sadašnjost, Isuse, hvala. Za moje dobročinitelje, za moje prijatelje, hvala. Za moju obitelj, hvala, Isuse, za moj narod, našu domovinu, hvala, Isuse. Hvala, Isuse, hvala. Aleluja, tu tu malera, tu masija sija, Maranata, tu kima, atma, tu masija sija. Hvala, Isuse, hvala. Za svaku suzu, za svaki pad, za svaku ranu, za svaku bol, Isuse, hvala. Isuse, za svaki otmica i srca, hvala. Za dar, za darove, Isuse, hvala. Isuse, hvala, za dar života, hvala ti. Aleluja, slava Isuse. Isuse, Isuse, velika ti hvala, Isuse. Isti svoj blagoslov na sve bolesne, na onaj koji se očas preporučuje naše molite. Hvala ti, Isuse. Ale možemo zajedno, hvala ti. Molimo te, Isuse. Ljubimo te, Isuse. Vjerujem ti, Isuse. Hvala ti, Isuse. Aleluja, slavimo te, Isuse. Ostani s nama, hvala ti. Pođi samo naše kuće, naše domove, naše obitelji. Hvala, Isuse, hvala.
Bog, hvala ti. Aleluja, ti nas oživljuješ, ti nas krijepiš, ti nas hraniš, ti nas jačaš, ti nas upereš, ti nam opraštaš, Isuse, hvala ti. Aleluja, Isuse, hvala Isuse. Aleluja, hvala. Hvala ti za Isusa da rade, za njegov luk, za njegov patnje. Zazivam tvoj blagoslov na onih kojima je sada milost najpotrebnija. Za bolesnike, za umiruće. Kirje Eleisa. Kriste Eleisa. Kirje Eleisa. Gospodine, hvala ti za tvojega sina. Za uskrsnuće tvojega sina. Gospodine, za tvoju pobjedu. Molim te za onih koji su pod vlašću zloga, snagu svoga svetog griša, snagu svoga uskrsnuća, snagu svoga duha, snagu svoga imena i svoju krvlju. Oslobodi našu braću i sestru, ljudice na zloga, našu obitelj i naš narod. Kirje Eleisa. Kriste Eleisa. Kirje Eleisa. Hvala ti za ljubav. Molim te za onih koji još nisu doživjeli tvoju ljubav, koji nisu primili tvoju ljubav, koji se nisu otvorili tvoju ljubav, koji nisu pomjerovali tvoju ljubav. Gospodine, dotakni sada svoju ljubav, istim njihova srca, Duha Svetoga. Uđi kroz zatvorena srca, kao što si ušao kroz zatvorena vrata. Apostolima, izli svoj blagoslov na našu braću i sestre, da pomjeruju Gospodinu tvoju ljubav. Kirje Eleisa. Kirje Eleisa. Smekšao i mijenjao, čistio i pravo. I oživljavamo svojim svetim duhom. Izli u nas Duha Svetoga, da budemo svjedoci, da budemo apostoli tvoje ljubavi. Kirje Eleisa. Kriste Eleisa. Kirje Eleisa. Snagom svoga svetog križa, neka tvoj blagoslov siđe na naš narod, našu domovinu, naše prijatelje, dobročinitelje, na one koji se preporučuju naše molitve, osobito izli Duha Svetoga, Duha ljubavi, na naše neprijatelje, na grešnike i snagom svega svetog križa spasi i odkupi. Kirje Eleisa. Kriste Eleisa. Kirje Eleisa. Gospodin s vama. Blagoslovi svetog križa. Blagoslovi vas Bog Otac i Sin i Duh Sveti. Pođemo radosno u miru. Slavimo se zajedno, pjevamo zajedno, ustanimo slaviti Isusa.